U saradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje u osnovnim školama Tuzlanskog kantona biće zaposleno 20 defektologa različitih profila. Cilj je pružanje kvalitetnijeg obrazovanja učenicima sa teškoćama u razvoju. Troškovi za realizaciju projekta iznose više od 140.000 konvertibilnih maraka. Očekujemo da će ova stručna lica defektologa biti angažovana u periodu od 1.9. do 31.12.2019. i 1.2. do 31.5.2020. godine. Dakle, ukupno negdje oko 8 mjeseci će raditi. Uzimajući u obzir i aktivnosti oko osnivanja dva centra za inkluzivno obrazovanje, iz ministarstva ističu da se radi o značajnom iskoraku u odnosu na ranije godine. Ove godine biće realizovani i projekti s ciljem podrške mladim ljudima, pa tako i subvencioniranje kamata za stambeno zbrinjavanje. U iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka, dakle, subvencionira se kamatna stopa mladim ljudima do 3.000 maraka, dakle, za 12 mjeseci njihovog plaćanja kredita. Priliku za subvencioniranje kamata imat će najmanje 33 mlade osobe ili bračna para, a konkurs će biti raspisan u skorijoj budućnosti. Hoće li ovakve mjere ublažiti trend odlaska mladih iz zemlje ili ipak treba mnogo više kako bi vjerovali u svjetlu budućnost u domovini?